Teme o kojima ćemo govoriti u nastavku mogu zanimati sve nezaposlene osobe sa područja Tuzlanskog kantona i šire, ali i sve poslodavce. Naime, nezaposlene osobe s područja našeg kantona koje žele pokrenuti vlastiti posao imaju priliku dobiti podršku Federalnog zavoda za zapošljavanje u okviru javnog poziva za mjeru druga prilika. O tome, ali i ostalim dostupnim programima, razgovaramo u nastavku sa Amelom Makul, stručnom savjetnicom za informisanje u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Dobar vam dan. Dobar dan Renata i vama i vašim slušaocima i hvala na pozivu. Evo, krenimo od druge prilike. O kakvom je programu, odnosno evo, pozivu riječ? Evo ovako, druga prilika je inače jedna od mjera koju sufinansira Federalni zavod za zapošljavanje u okviru svojih programa sufinansiranja koji svake godine je redovnih programa sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja. Druga prilika je mjera iz poduzetništva ili startupa. Javni poziv inače za programe sufinansiranja i zapošljavanja i samozapošljavanja bio je objavljen 14. marta za zapošljavanje, pa 3 dana je trajao, a za samozapošljavanje 24. pa opet je 3 dana. Sad nisu sve mjere objavljene koje su tamo predviđene programima. U okviru zapošljavanja predviđeno je sufinansiranje za ovu godinu za 10 mjera, a za poduzetništvo, odnosno startup, 4 mjere. E sad, 5 mjera, ali 4 su već bile objavljene za startup. Znači, poduzetništvo za mlade, za žene, za demobilisane borce, za sve i evo ova druga prilika. E sad, inače poznato je već poslodavcima i nezaposlenim osobama da apliciranje na programe ide uvijek putem federalnog zavoda, putem njihove web stranice online. Ovo je sad malo drugačije, pa će ova druga prilika nezaposlene osobe će moći aplicirati ili putem preporučene pošte ili lično donijeti dokumentaciju nama u službu za zapošljavanje. Hoću sad još Evo, znači možemo i ostalim programima koji će biti, dakle, sredinom ovog mjeseca, odnosno u toku ovog mjeseca, možemo reći, nastavljate ili proširujete saradnju s poslodavcima, o čemu je konkretno riječ? Samo ću se vratiti još kratko na ovu drugu priliku. Izdvojeno je negdje oko 580.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje zapošljavanja i odnosno samo zapošljavanje pokretanja djelatnosti i mogu i oni aplicirati, oni koji su ranije imali djelatnost, ali koji nisu u proteklih 6 mjeseci zatvorili. Znači, oni koji su ranije prije 6 mjeseci, ali mogu i oni, ili koji nisu u protekle 3 godine koristili sredstva Federalnog zavoda bez obzira, ili naravno oni koji nisu evo sad ovo u martu kad je bilo aplicirali na neku drugu mjeru. Što znači da je druga prilika za sve nezaposlene i naravno oni moraju biti prijavljeni na našoj evidenciji bar dan prije objavljivanja poziva, odnosno obavještenja. I još ću reći da obavještenje, odnosno poziv za ovu drugu priliku ćemo objaviti u 7:30 u ponedjeljak, bit će otvoren 3 dana od 11. do 13. Nezaposlene osobe mogu dostavljati dokumentaciju i već sam rekla preporučeno poštom ili lično na adresu službe, nikako drugačije, znači to je bitno. I da su još registrovani na portalu Federalnog zavoda, to smo isticali već neko vrijeme. Federalni zavod je sigurno od januara počeo da najavljuje da svi koji žele aplicirati na bilo koji program, mjeru Federalnog zavoda moraju biti registrovani na portalu i još samo da portal, imali su neke probleme zbog rekonfiguracije, pa smo mi juče objavili jedno obavještenje sa uputom kako će pristupiti portalu, ima link, ima sve, tako da mogu se registrovati. Svakako. Evo, kada ste se već vratili na ovu drugu priliku, recite koliki je maksimalan iznos sredstava koji jedna osoba može
može dobiti? Oko 500 maraka plus 35 ono uvećanje, jer federalni zavod svake godine uvećava taj pojedinačni iznos, i ima još ono uvećanje od 10% koje, ali vidjet će oni u programu šta je kad ispunjavaju neke specifične uslove. Tako da, ali evo, predviđeno je 500 plus 35 plus to uvećanje kod određenih koji ispunjavaju uslove. A ono što ste me pitali, sad da se vratim, znači nisu sve mjere bile objavljene kroz ovaj prvi javni poziv u martu, pa je ostalo još, evo, ima za sve. Znači, ova druga prilika je za nezaposlene koji žele pokrenuti biznis, zatim bit će i za poslodavce, služba u suradnji sa poslodavcima je naredna mjera, također kroz program sufinansiranja zapošljavanja predviđeno je negdje oko 1.700.000 konvertibilnih maraka da se utroši, mogu poslodavci sa područja kantona jel apliciraju za zapošljavanje, maksimalan broj radnika za koje mogu aplicirati jeste zaposliti jeste 20 i mogu zaposliti bilo koju obrazovnu strukturu, dob, znači nije specifično određeno za neku kategoriju, nego može ili bilo koja obrazovna struktura ili dob, ili znači za sve kategorije koje se nalaze na našoj evidenciji nezaposlenih osoba. I još tražim poslodavca. Ova mjera je također namijenjena nezaposlenim osobama koje traže poslodavca, jer sama mjera, naziv mjere jeste govori da prvo apliciraju nezaposlene osobe. Ovo će biti ponovo apliciranje preko portala federalnog zavoda, dok ove službe u suradnji sa poslodavcima i druga prilika idu da dokumentacija se donosi nama u službu. Tražim poslodavca trebalo bi biti objavljeno negdje krajem maja, tako mi imamo saznanja od federalnog zavoda, ali naravno sve ćemo objaviti na vrijeme, i za mjeru je predviđeno negdje oko 1.900.000 konvertibilnih maraka. Znači, nezaposleni prvo apliciraju, dobiju voucher, onda imaju rok 60 dana da pronađu poslodavca koji tek nakon toga aplicira za njih. I eto, ja mislim da sam sve bitno rekla. Da. Evo, naravno, sve detalje mogu pronaći na vašoj web stranici, a tradicionalno je, možemo reći, veliko interesovanje za sve programe koji se realizuju na ovaj način. Jeste, da, zaista veliki broj i poslodavaca i nezaposlenih su zainteresovani, sredstva budu utrošena jako brzo. Evo, u prošloj godini je bilo pa skoro u pola manje nego sredstava izdvojeno. Sad je negdje to ukupno i za zapošljavanje i samo zapošljavanje oko 12 milijuna, prošle godine je to bilo oko 7 za sve, i zaposleno je negdje oko 1000 osoba kroz sufinansiranje zapošljavanja, a pokrenuli su negdje oko nešto iznad 200 samostalnih biznisa, i sve veća zainteresovanost vlada za pokretanje djelatnosti, tako da federalni evo svake godine povećava taj fond za pokretanje djelatnosti. Evo, drago mi je čuti da su sredstva uvećana, želim vam uspjeh, naravno, i svima onima koji budu aplicirali. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama na pozivu.